Pozdrav za moje drage vodolije, ovo će da budu vaše energije za mjesec septembar. Jesi malo kasnimo, ali to nema veze, stići ćemo, jeli? Septembar nam neće pobići nikom od nas. Prve energije, ovo je generalno čitanje, molim vas, znači, shvatite i to. Prva energija nam je jedna energija koja kaže prijateljstvo, jedno lijepo partnerstvo, jedno lijepo prijateljstvo, jer ovdje imamo sliku jednog divnog prijateljstva ili nekog divnog partnerstva, kao što je i ovdje oslikano na ovoj slici. A onda uz ovu vještičju runu koja kaže raskrsnica, može da nam znači nekako da smo se našli na nekoj raskrsnici, u nekom partnerstvu, u nekom prijateljstvu također kad vežemo ove dvije energije. Boja joj je tamno siva. Ovo je jedna problematična runa. Znači u septembru može da se desi nešto što se zove problematično, jeli? Kao da nam se nudi možda mnogo puteva, možda nam se nudi nešto, puno toga, jeli, u ljubavi, u poslovima ili bilo koje vrste. E sada, ovdje imamo i velike životne odluke, kao da nešto moramo da odlučimo. Za neke od vas osjećaj neke zarobljenosti negdje u nekoj situaciji. Ovdje imamo nedostatak samopouzdanja u nekoj akciji, da li da nešto uradimo ili da to ne uradimo. Također su ovdje strahovi od promjene, strah da nešto nastavimo, strah da nešto promijenimo. Ovdje su nam potrebna mišljenja da bi donijeli odluku, kao da moramo razgovarati s nekim, da bi nešto odlučili, jeli? Također, za neki od vas možete da imate loše misli za neki plan koji želite da realizujete. Ovdje imamo i fizičke prepreke u ovoj runi. Ovdje imamo emotivnu ili spiritualnu blokadu također. I sve može biti vezano za neku vrstu, na primjer, partnerstva, jeli, u septembru. Sljedeća energija nam je energija koja kaže sveštenik, papa ili vjersko lice, jeli? Pa kaže duhovnost, ovo je jedna duhovna osoba, ovo nam je vjera, ovo je vjernik, ovo je duša, ovo je karta religije, podrške, zaštite, ovdje imamo moć molitve, ovdje imamo mir, smirenost, savjest, svijest, grijeh, olakšanje, ceremonija, može biti neko veselje, radost, jer on spaja dvoje ljudi, jeli? Može biti jedan određen dan, na primjer, nedjelja, petak, neki određen dan u sedmici, da bude značajan, jeli? Ovdje imamo čvrsta uvjerenja, neko ko se čvrsto drži svojih stavova i principa, ovdje imamo autoritet, ovdje imamo očinsku, na primjer, figuru učitelja, roditeljsku brigu, neki od vas kao da ćete se brinuti za djecu, na primjer. Ovdje imamo i napredovanje u životu. Može biti i imenovanje na neku poziciju za neke od vas. Ovdje su velike odluke. Može ukazati na neku bolest u kući, nešto se dešava, jeli? Može predstavljati i organizacije, institucije, sve vjerske objekte. On nam simbolizira jednu duhovnu osobu ili vjersko lice u bukvalnom smislu riječi. Može značiti psiholog ili neku osobu koju vi smatrate vrlo ispravnom, moralnom i koja je za vas u duhovnom pogledu nekako autoritet koje se držimo. Jer on će nam uvijek dati jedan dobar savjet. Jeli? Ovo je osoba koja je vjerski nastrojena i koja nam želi dobro, koja nas želi uputiti na pravi put. Ili ćete vi davati nekom dobre savjete ili će to neko vama... tako ja to vidim. Može nam označavati također i neki svečani čin, na primjer vjenčanje negdje u nekom vjerskom objektu ili nešto što je vezano za vjerski objekat.
Možda znaš također i da vaše veze nekako s vašom vjerom kojoj pripadate budu jake u septembru i treba ih i dalje njegovati u nekom obliku i trebate poslušati odgovor koji vam vaša duša pokušava reći na neko, na primjer, vaše pitanje koje imate. Znači, ovdje smo malo spiritualni, oslanjamo se na nas, na našu dušu. Jeli? Također, na primjer, za posao može se pojaviti neka osoba visokog ranga, mudra ili ugledna i koja će vam pomoći da, da nekako poslovni problem lako riješite ili treba da razmislite o poslu koji je vezan za pomaganje drugima ili bi vas usrećio bez obzira na profit. Jeli? Ako imate, na primjer, partnera i ljubav, kao da ima i dosta problema u komunikaciji, u toj ljubavi, u tom partnerstvu i kao da bi nekako trebali zajedno negdje da odemo, da potražimo neki savjet stručnjaka, savjetnika ili neke starije osobe koja je pametna iz porodice, na primjer. Jer ako postoji neki problem u komunikaciji, u braku i u nekoj toj vezi. Jer. Ovdje imamo poštivanje Božje volje, imamo sudbinu, produhovljenost, povjerenje, utjeh, utočište, ljubav, savjet, pokajanje, nekako duhovni život, religioznost, imamo i suzdržavanje od nečeg, imamo tu moralnu čistoću. Jel? Sljedeće energije nam kažu ljubav i istina, ali sve nam je naopačke nekako. Joj, ovo su energije koje kažu, pogledajte, istina je odmah neistina kad se okrene na opačke ili nam je laž. A onda imamo ljubav i partnerstvo i nešto nam tu neštima. Tu se dešava neka laž, neko kao da će nas slagati u nekom partnerstvu u septembru. Bilo to u ljubavi ili u prijateljstvu ili negdje na poslu, jeli? Kao da neko će nam reći neku neistinu, neku laž, jeli? U takvom tom odnosu. Kao što nam i runa ovdje nekako potvrđuje, jel? Tako smo to i ovdje vidjeli u prvim energijama, pa nam ove druge energije nekako samo daju neku tu potvrdu. Pazite se nekako u nekom partnerstvu da vas neko ne slaže, da vam ne prikrije neku istinu. Jer uvijek kad je istina okrenuta na opačke, to nam je uvijek nekako laž, jel? Neko nas slaže u nečemu. Prva tarot karta je 7 čašica. Ovo je jedna negativna energija, mada nam izgleda ovdje jako pozitivno. Za neke od vas imat ćete mnogo izbora, ali pazite se šta ćete izabrati da vam to ne donese neki gubitak. Ali pazite se u ljubavi koga ćete izabrati, na poslu ili bilo gdje drugo. Kao da, mislit ćete možda da je to nešto dobro, ali kao da će vam napraviti manjak. Pazite šta ćete jeli, kupovati i tako dalje, da vam to ne napravi jedan financijski, na primjer, manjak. U ovoj karti imamo razrat, maštu, viziju, zablude. Ovo nam je karta izbora, karta ljubomore. Ovdje imamo ono tjelesno bez emocije. Ovdje imamo žrtvu poroka. Partner nam nije iskren u ovoj karti, naglo se zaljubljujemo, ovdje nekako imamo i duboku emotivnost, intenzivnost i strast u nekim željama. Ovdje možemo također intenzivno da radimo na svemu do čega nam je stalo, ali možemo biti i uznemireni. Ako neko ostaje hladan na naše otvoreno, na primjer, udvaranje. Kod ovakvih osoba ljubav lako prelazi u mržnju i krajnost. Ovdje se osjećamo nesigurnim, preokupiranim nečim što nije nekako dobro preokupiranim, na primjer, onim tjelesnim ili to je neko, jel? Ovdje trebamo kontrolisati sebičnost i ta neka pretjerivanja u nečem. Ovdje imamo energije koje imaju stalan osjećaj krivice. Imamo žrtve droge, jakih alkoholnih pića, lažnih zadovoljstava. Zdravlje nam nije solidno i ovdje neko ima neuredan život. Kao da se moramo otrijezniti iz neke iluzije, iz neke mašte.
Ovdje imamo tu neodlučnost, konfuziju, nerealna neka očekivanja i gubitak fokusa. Kao da se možete naći u sukobu sa tradicionalnim i zadanim obrascima ponašanja. I zato je važno da se držite nekako rituala, ma koliko vam se oni besmislenim činili. Kao da se moramo držati nekih tradicionalnih granica i činiti ono što se od nas očekuje. Nemojte trošiti vašu energiju na ono što je van vaše moći. Mijenjajte ono što možete, karta kaže. Jer ovdje nekako imamo te izbore i ako u nečemu pogriješimo, ovdje kao da imamo manjak. Ovo je jedna karta koja kaže neko nas može varati i onda nam napraviti jedan manjak u ljubavi. Ovdje kao da imamo u nekom partnersu neku vrstu jeli, neiskrenosti, neistine, prevare zbog nekih ljudskih prohtjeva koji nisu zdravi ni za organizam ni za partnerstva i to nam može napraviti manjak. Znači pazite gdje trošite novac, pet novčića nam uvijek nešto tu manjka, fali nam, jel? Ovdje smo tužni, razočarani, izgubili smo nešto, fali nam nešto. Pazite gdje trošite, na primjer, novac, nemojte da ulažete u nešto, nemojte da se kockate, nemojte da radite ništa što će vam napraviti nekako financijski gubitak, financijski manjak. Ovdje imamo manjak, manjak emocija, manjak osobe, manjak novčića, manjak, nekako smo u manjku i tužno smo, razočarani smo, loše nam je tu vrijeme, jel? Takve su ovdje energije, imamo potrebu da se sakrijemo, da se sklonimo od neke kiše, od neke te tuge, razočaranosti, ali i od tog nekog manjka, tako ja to nekako vidim. Pa pazite nekako na sva ulaganja, a također i u partnerstvima nekako pazite da ne ostanete razočarani, jer naredna energija je jedna neugodna energija. Ovdje imamo tih sedam mačeva nam je. Uvijek jedna energija manipulacije, sedam mačeva nam je uvijek jedna energija gdje će nas neko, jeli, s nečim pokušati zeznuti, slagati, prevariti. U ljubavi definitivno može da bude prevara, može da bude obmana, prevara, laž. Sedam mačeva nam je uvijek neugodna jedna energija. Ovdje budemo izmanipulisani ili kaže nam oprez od manipulatora u vašem životu, jer ovdje imamo neko skriveno nepoštovanje, imamo neku lukavost, nečiju diplomaciju. Ovdje imamo i neke besmislene stvari, imamo ljubomoru, imamo teškoće u emotivnim vezama, imamo krađe, nepouzdana osoba. Moguća prevara od lukave osobe, nestabilan partner, sklon nekako neiskrenosti. Znači, pazite se u svim vrstama partnerstva. Da vam neko ne uzme novac, da ne posudite novac, ili u ljubavi da vas neko ne iznevjeri, da vas ne prevari. Jer ovo je upravo energija koja nas upozorava da ne bismo bili prevareni, da nam neko nekako ne oduzme nešto i da nas ne ostavi u tužnim emocijama. Bilo to u ljubavi ili u prijateljstvu ili bilo gdje drugo, nekako pazite se nekog manjka. Tako nam karte kažu, ili pazite se da vas neko čak i ne pokrade za neke od vas. Ovdje se opteretimo na emocionalnom planu bez vidljive potrebe. Ovdje smo jako emotivni, ali znači nemojte se opterećavati. Šta god da se dešava u životu, nemojte sami sebe nekako ubijati u pojam. Svi oni koji trebaju biti tu, bit će tu u vašem životu. Svi oni koji ne trebaju, izaći će iz vašeg života. Tako da nema potrebe da se opterećavate emotivno glede nečega. Ova karta kaže, važno imati cilj kako bi se čovjek oslobodio napetosti koja uzrokuje nemire, lutanja, neprekidna traganja. Nekad u ovoj karti imamo i duhovno prosvjetljenje. E sada, za neki od vas možda imate neku sklonost da radite negdje u politici ili da se obrazujete i u nekim, na primjer, neuobičajenim područjima ili ekspertizama. Ovdje neki od vas kao da ćete krenuti neki posao koji je malo čudan, neobičan, koji nije svakidašnji, jeli?
Može nam i to značiti uz ovu energiju. Ovdje nekako neko nas ne shvata ili mi ne shvatamo nekog na emotivnom planu. Ovdje imamo, možete da imate i nepoznanu osobu koja je uključena u vaš život i u vaše poslove, na primjer. Kao, pazite se i čak i na radnom mjestu, jer ovo nam je radno mjesto, raditi, zaraditi. Kao da nam je u važnim situacijama potrebna pomoć važne osobe. Ako vam je potrebna pomoć, ako imate neku važnu situaciju, morate da pitate neku važnu osobu koja je negdje na nekom, na nekom dobrom mjestu, na nekoj poziciji. Možete da dobijete i neki dar ili neko nasljedstvo od nekog, kao da biste mogli dobiti neki poklon, neku pomoć, neki dar, čak nekako za neki od vas ponudu za neki posao. Tako ja to vidim. Ovdje imamo potrebu za kontrolom. Ovdje možemo da doživimo prevaru od partnera ili prevaru na poslu ili prevaru od neke energije koja je manipulativna. Ovdje možemo imati selidbu i zaobilaženje nekih etičkih normi. Karta kaže, ako vam se čini da vas neko posmatra iz prikrajka, to je vjerovatno tako, vjerujte tom svom instinktu, možda vas posmatra neko na poslu također, za neki od vas. E sada, budite oprezni jer svaka vaša greška može da ima gledaoca. Ili na poslu, a primjer, ako napravite grešku, ta greška će da bude viđena, neko će vas vidjeti. Ovdje imamo potrebu da nešto kontrolišemo, jel? E, takve su ovdje energije u 7 mačeva. E, sada imamo 8 novčića. Ovo nam je divna jedna energija. Ovdje radimo, ovdje smo posvećeni poslu, kao da ćete nekako biti posvećeni poslu. Ako su to negativne energije, onda ovdje imamo jednu pozitivnu. Posvećujemo se radu, posvećujemo se poslu, naše vrijeme, jel? Koristimo da zaradimo novčiće nekako, nađemo se u poslu i radimo nešto. Možete da dobijete, na primjer, jednu divnu poslovnu ponudu od neke, na primjer, ženske energije za nekog od vas, od neke prijateljice, od nekog ko nas voli i koga volimo ovdje, kao da nam neko nudi, jel, nešto što ćemo da radimo i da budemo produktivni, da zaradimo te naše novčiće. Ovdje za muške vodolije možete imati jednu damu tamo gdje radite, kao da biste mogli upoznati neku damu koja će vam se mnogo svidjeti, nekako koju ćete nekako mnogo simpatisati, koju ćete nekako zavoljeti, jer ovo je ženska energija u septembru. Ako ste ženske vodolije, kao da ćete biti posvećeni vašem poslu i želje ćete nekako možda čak i raditi na nekoj ljubavnoj vezi koja možda i nije nekako dobra, ali kao da imamo tu volju i želju da radimo ipak na toj ljubavnoj vezi. Ili za drugi od vas, ovdje imate divnu neku prijateljsko nastrojenu žensku energiju, kogod da to bio, sestra, prijateljica, nebitno je. Ali kao da postoji u septembru divna jedna ženska energija koja vam može u nečemu pomoći, koja je tu, koja vas voli, koju volite, kojoj možete da vjerujete, jeli? Koja je možda vezana i negdje za vaš posao, za neke od vas. Kao da imate dobrog nekog druga ili prijateljsku osobu koja vam je naklonjena. Koju možemo, na primjer, da ispričamo sve što nas muči, ona će da nas razumije, ona će da nam bude podrška, da nam pomogne. E tako je ovo jedna kraljica puna ljubavi, jer je nekako satkana od emocija, jeli? Ona je puna ljubavi i ona daje ljubav, jeli? Voli da pomaže, jedna osoba koja može da bude čak i neko ko je jako intuitivan, neko ko može nekako da nešto predosjeti, jeli, jako intuitivnu jednu energiju. Kaže, tajna, rast, neki od vas kao da možete da doživite neki rast tamo gdje radite, na poslu, jeli. Ovdje imamo tu ljubav, to iscjeljenje, jeli. Ovdje se zaliječimo od nečega. Ovdje imamo i vidovnjaka, možda neki od vas nekako kontaktirate neku vidovitu osobu.
Ovdje imamo nekog ko koristi intuiciju i ova karta kaže koristite vašu intuiciju. Ovo je osoba koja gleda srcem i očima, koja pokazuje emocije, senzualan, romantična, zrela. Ovo je stup porodice, žena kojom se, na primjer, žena koju želimo imati u našem životu, jeli, nježna, kreativna. Ona je osjetljiva na patnju drugih ljudi. Ljudi obično traže pomoć od nje, izlaze iz problema. Ovdje imamo također jedan dogovor u ljubavi. Ovdje neko želi, na primjer, u ljubavi nešto se dogovori ili na poslu, dogovor nekako na poslu. Ovdje se uglavnom možemo dogovarati sa nekim za nešto. Ovdje su emocije u ovoj karti, moć upravljanja, moć primanja, održavanja, sklonost sanjarenju, porodičnoj udobnosti, miru. Ako ste muškarac, onda ovo pokazuje ženu vašeg života nekako, kao da želite da je imate nekako na duži vremenski period. Ovo je jedna pouzdana prijateljica koja daje dobre savjete, svjesna je svoje privlačnosti. Ako ova osoba ima, na primjer, sretan ljubavni život, ona se ne upušta u avanture. Ovdje imamo također i neki flert koji se može dešavati za neke od vas. Duhovnost, znanje, mudrost, mističnost, tajanstvenost, intuicija, draželjubivost. Ona je spremna rasvijetliti vam stvari koje vi inače ne vidite, kako bi vam pomogla u donošenju ispravnih odluka. Ova karta vam šalje signale da se pouzdate u svoje osjećaje, da vjerujete intuiciji, da prepoznate svoje talente, potencijale i beskonačne mogućnosti koje su skrivene u vama, za neke od vas vezano i za posao također. Slušajte srce, nemojte ustrajati na logičkom i nekom racionalnom pristupu, nego nekako kao da trebate slušati vašu intuiciju i nahođenje vaše intuicije i vašeg srca u septembru. I dragi moje vodolije, to bi bile vaše energije za mjesec septembar. Ja vam želim sve najljepše i do sljedećeg gledanja. Sretno!